kada prosječan hrvatski građanin sluša ovo, dakle da jedna državna kompanija kupuje nešto po 47 eura, a onda prodaje po 1 cent, može se samo upitati što se u ovoj zemlji događa. Jesu li uistinu ti ljudi koji vode najvažnije kompanije u Hrvatskoj tako nesposobni? Ja bih rekao da nisu, nego da je ovo jedna uhodana kriminalna hobotnica. I ono što je ključni podatak, ja vas molim tu kao medije za pomoć, da budete uporni, da istražimo kome se taj plin po toj cijeni prodavao. Informacije koje imam govore o tome da je prvo plinarsko društvo kupovalo negdje oko 60% toga plina. Ja ne znam jesu li te informacije točne, njih treba provjeriti, ali mi ne možemo to znati dok oni koji imaju te podatke ne daju to na uvid. Pozivam s ovog mjesta glavnu državnu odvjetnicu koja štiti Plenkovićevu vladu. Zašto znamo da je štiti? Pa izašla je korespondencija gdje namještaju poslove od glasnogovornika vlade Marka Milića koji jučer nastoji ugasiti ovu aferu, do Krune Katičića, glavnog tajnika HDZ-a, do Dragane Jeckov, koalicijske partnerice HDZ-a, koji u porukama namještaju poslove, namještaju državne potpore. Je li DORH nekoga od njih ispitao? Nije. Isto tako, vidimo ovih dana, DORH podiže optužnicu protiv hrvatskih nogometaša zbog lažnog svjedočenja. Ja imam dokaze o lažnom svjedočenju najviših državnih dužnosnika, od ministra Gordana Grlića Radmana do glavnog inspektora Ministarstva vanjskih i europskih poslova vezano uz namještanje određenih ljudi na mjesta u našoj diplomaciji bez kriterija i protivno zakonu. Je li DORH u tom slučaju podigao optužnicu protiv tih osoba, protiv Gordana Grlića Radmana i ostalih? Dostavljena im je dokumentacija, istraga je u tijeku, još uvijek 5 godina traje istraga, DORH ništa ne poduzima. Završio u džepovima onih privatnih opskrbljivača koji su taj plin kupili. Pozivam s ovog mjesta glavnu državnu odvjetnicu da po ovim informacijama koje su izašle u javnost postupi. Ja sam saborski zastupnik, ne mislim dizati kaznene prijave, to nije moj posao, oni bi trebali, evo zato sam došao i ovdje posjetiti na to što je izašlo u javnost, a njima u državnom odvjetništvu i svima onima koji su pleteni u ovu aferu, ako DORH ne napravi ništa sada dok je ova korumpirana vlast na čelu, napravit će kada oslobodimo institucije i mogu s ovog mjesta poručiti, spremajte tople pidžame, spremajte ovima u DORH-u i tople spavačice, jer za ovaj kriminal, zbog kojeg hrvatski građani gube novac koji se mogao preusmjeriti ili za povećanje plaća, ili za demografske mjere ili za socijalne mjere, zbog toga hrvatski građani ispaštaju i mi na ovo nećemo šutke gledati. Iako smo mogli jučer vidjeti predsjednika Republike koji napadno odbija odgovoriti na ovo pitanje, čak diže ruku kad se postavlja ovo pitanje kao da ga želi spriječiti, unatoč tome što šuti on, unatoč tome što se Plenković pravi nevješto, unatoč tome što Marko Milić poručuje da je ovo zaključena priča, oni će sad donijeti nekakvu uredbu na vladi i nikom ništa. Dakle, ona Rojsova koja je jamio, jamio je, novac je nestao, sad ćemo promijeniti uredbu i priča je zaključena. To neće proći. Šute i politički akteri u Saboru. Ne čujemo baš glasno niti Sandru Benčić, ne čujemo niti ove iz Domovinskog pokreta. Zašto? Jer možda Sandra Benčić šuti jer je gradska plinara Zagreb kupovala od PPD-a po 100 eura po megavat satu ovaj plin koji je PPD kupovao po 1 cent, jer možda zato nije baš agresivna kao što je agresivna inače. Zašto šute ovi iz Domovinskog pokreta? Zašto se SDP malo više ne angažira oko ove afere, osim jučerašnje izjave Peđe Grbina? Mogu s ovog mjesta najaviti da ću u petak sazvati sastanak oporbe, pa ćemo vidjeti ko štiti interese tajkuna, a ko štiti interese hrvatskih građana.